Šibenik je grad bogate povijesne, kulturne, sakralne i prirodne baštine. Jedna od posebnosti je i kanal Svetog Ante. Jedini je to prirodni morski put do Šibenika, a nazvan je po Antonu Pustinjaku, opatu koji je živio između 251. i 356. godine. Kanal je bogat kulturno-povijesnim spomenicima, a jedan od njih je špilja Svetog Ante s istoimenom crkvom. U špilji koja se prvi put spominje u 13. stoljeću boravili su mnogi pustinjaci. Tijekom srednjeg vijeka špilja je bila zatvorena zidom s otvorima za vrata i dva prozora, a u unutrašnjosti špilje uređena je crkvica posvećena Svetom Anti Pustinjaku. Kanal Svetog Ante prirodni je fenomen i dio značajnog krajobraza zaštićenog još 1974. godine, a proteže se od Šibenskog mosta sve do izlaza iz Šibenskog zaljeva. Dug je oko 2,5 km i jedini je prirodni morski put do Šibenika, štiteći ulaz te je jedan od najsigurnijih zaljeva na Jadranskoj obali. Na ulazu u kanal nalazio se željezni lanac koji je sprječavao neprijateljske brodove da uđu u Šibensku luku. Bio je postavljen u 14. i 15. stoljeću s obje strane kanala između kula koje su bile dijelom fortifikacijskog sustava Šibenika i predstavljale prvi obrambeni pojas grada s morske strane. Kule su srušene u vrijeme mletačke vlasti i od njih su danas ostale samo ruševine. Kanal je nekada bio kanjon rijeke Krke, krškog je reljefa, a u moru su pronađene sedrene barijere, što nam ukazuje da su u prošlosti ovdje bili slapovi. Posebno atraktivna i zanimljiva je špilja Svetog Ante, u kojoj se nalazila crkvica posvećena Svetom Anti Pustinjaku. Smještena je na stijenama jugoistočne obale kanala na 12 metara nadmorske visine. S mora se gotovo i ne vidi, a do špilje vodi uređena šetnica i 40 stepenica. Tijekom srednjeg vijeka špilja je bila zatvorena zidom, s otvorima za vrata i dva prozora. Najraniji arhivski podaci o postojanju crkvice datiraju iz 15. stoljeća. Od početka 15. stoljeća ova špiljska crkva se u arhivskim dokumentima spominje kao eremitorij, mjesto gdje se pustinjaci, eremiti, povlače u izolaciju od javnosti, te se posvećuju monaškom isposničkom načinu života. Prema dosadašnjim rezultatima istraživanja, navodi se da je špilja korištena od 13. ili 14. pa sve do 20. stoljeća. Crkvica Svetog Ante bila je utočište pustinjaka, od kojih su neki kasnije tijekom 17. i 18. stoljeća imenom zapisani u crkvenim arhivima, te da se ispred špilje već nailazilo na grobove pustinjaka. Pustinjaci su u špilji imali osnovne uvjete za život. Pitku vodu, ribu koju su lovili u kanalu, a s dozvolom vlasti jednom mjesečno prosili su hranu po gradu. Danas se u crkvici nalazi središnji oltar iz 17. stoljeća. Klesani kasnorenesansni barokni oltar srušen je i devastiran, kao i pregradni zid od opeke. Naime, oko 1930. godine špilja gubi svoj sakralni značaj i pretvorena je u vojni bunker. Vrijeme i uprava vojske učinili su svoje. Pregradni zid od opeke u unutrašnjosti špilje vojska je srušila, a u sredini crkvice betonirano je postolje za top ili električni agregat. U crkvici Svetog Ante posebno je zanimljiva stara kamenica sa živom vodom. Kamenica je iz 15. stoljeća, a u nju se nakon kiše sa stropa špilje cijedi pitka voda. Na kamenici je uklesan nejasan natpis, najvjerojatnije pisan staroitalskim ili čak etruščanskim pismom, mada se još ne može sa sigurnošću potvrditi značenje i datacija natpisa. Unutrašnjost crkve omeđena je prirodnom stijenom, a otvor djelomično prikriva kameni zid, širok 10 metara, dok je unutra pećina duga 15 metara. U pećini je udubina obzidana kamenjem. Tu je bio i manji bočni oltar koji vjerojatno datira iz 13. stoljeća. Prema zapisima Don Krste Stošića, neki drevni pustinjaci potjecali su iz dobrostojećih obitelji, pa čak i jedan plemić. Neki od njih podijelili su sav svoj imetak i otišli živjeti u špilju, poput zadarskog plemića Jeronima Detrika, koji je tu i pokopan 1615. Crkvica u špilji Svetog Ante pravi je dragulj hrvatske kulturne baštine.
Jedna od najljepših fortifikacijskih utvrda na obali Jadrana je tvrđava Svetog Nikole, smještena u kanalu Svetog Ante na otočiću Ljuljevcu. Izgrađena je u 16. stoljeću na mjestu nekadašnjeg benediktinskog samostana Svetog Nikole, po kojem nosi i ime.